nismo sve, jer nju je vodio dan. Sve je kao dan, ostalo na keju tom. Oči njene ruke, plačni pogled njen. Možda je tako bolje zaboraviti sve, ali tako davno je to bilo, bili smo djeca, bilo je Petar, sad je ona vjerovatno već udata, udali su je sama prošle. Ono, kako smo nekad nas dvoje išli na sankanje, kako je vjetar do nje donosio ne 3 riječi, nije zaboravljeno. Za nju je to možda sada najljepša, najnježnija i najsretnija uspomena.